Evo, sve vas lijepo pozdravljam isto tako sa moje strane. Pozdravljam sve naše učenike, sve kolege i sve naše goste koji su od nas okupili. Dobrodošli dakle na otvorenje izložbe našeg ne samo slavonskog, nego općenito hrvatskog velikog slikara Vladimira Đanka, koji evo dao je ovoj našoj školi čast da mi danas ovdje prvi puta predstavimo neka od njegovih dijela koja nikada nigdje ranije nisu bila izložena. Vi ćete vidjeti da ovdje večeras je čitav postav raspoređen tematski, kako što imate znači tamo na početku galerije, recimo portrete, pa zatim životinske motive, aktove, redute itd. itd. No, s druge strane, osim znači tematski, izložba je podijeljena iz te, ajmo tako nazvati, tehničke strane. Jer prvenstveno znači na početku galerije možete vidjeti isključivo crtež, gdje možete osjetiti tu jednu mirnu i iskusnu autorovu ruku. Pa zatim ako idete ovamo dalje kroz prostor, možete primijetiti kombinaciju linije sa bojom u jednoj predivnoj harmoniji, u jednom predivnom skladu. I onda sa ove moje desne, vaše druge strane, isključivo znači radove koji su posvećeni slikarstvu, koje možete vidjeti jednu predivnu svijetlu paletu boja. Ono što je potrebno dakle, za kraj reći je da ova izložba ima dvostruki karakter. Jedan karakter koji je već dakle, ravnateljica rekla, to je sa čisto ove jedne funkcionalne strane, gdje mi pokušavamo javnosti sa ovom izložbom prezentirati ovaj naš prostor kao jedan valjan izložbeni prostor, u nadi da će brojni umjetnici proći kroz našu školu. Također, dakle, otvaramo sa ovom izložbom, kao što su već prije mene ravnateljica i gospodin Čurek rekli, dakle, otvaramo taj jedan ciklus sa umjetnicima koji ne moraju nužno biti pripadnici ove škole, odnosno nisu nužno predavači na ovoj školi, a bilo bi bitno predstaviti javnosti. Jel? S druge strane, to je ta edukativna ili pedagoška funkcija koja se više odnosi na naše učenike, pošto je ovo škola, prvenstveno se okrećemo njima i pošto je gospodin Đanko i sam po sebi bio pedagog, njegova želja je bila predstaviti se prvenstveno učenicima, onda isto tako i svim ljubiteljima likovne umjetnosti. Po meni, gospodin Đanko, evo kojega sam imao sreću upoznati, može stajati kao jedna vrsta uzora za sve naše učenike, kao jednog uzora i primjera što to znači cijelo život pa posvećenost radu i uključenje ljubavi u svoje likovno stvaralaštvo. Vi kada pogledate, sve ovo što vidite oko sebe nikada prije nije bilo izloženo. Ovaj gospodin ima 79 godina, 79. godine, i kada im pogledate koliko je ovdje radova koji nije izloženo, gospodin ima mnoštvo izloženo. Onda se zapitate, pa za Boga miloga koliko te čovjek radova ima. I evo, nažalost, nakon što je čitava galerija uređena, nakon što je sve postavljeno, gospodin Đanko je naišao na jednu svoju mapu koju on tvrdi da je isto tako trebala biti uključena u izložbu, da isto radovi nisu bili predstavljeni, tako da evo tu smo uvodni do neke sljedeće izložbe. Ovaj ciklus koji smo započeli smatram da nije mogao početi sa boljom osobom, boljim čovjekom i boljim umjetnikom dobi sa Vladimirom Đankom i evo još jednom želim dobrodošli u ovaj naš prostor. Hvala. Ako imam šta reći, šta niko mi stane treba reći, to sam rekao ovdje, da se može vidjeti, ali sam htio da vas pozdravim, znam da šta se u likom broju došlo i drago mi je što izlažem ovdje što smo otvorio put da i drugi umjetnici mogu zaista prekrasnom prostoru, a posebno zbog same škole, zbog đaka, djece koje upravo studiraju tu likovnu umjetnost i što će danas sutra trebali biti,
da vide, mu je bila takva ideja, da se prikažem sa crtežima, da vide kako nastaje jedan likovnjak, odakle počne, počne od crta, od osnovne škare, od portreta, od figure, i ne mora to biti samo ulja, što smo naučili, posljednje vrijeme smo da gledamo velika platna za sto ulja, jel? S time što je rekao kolega Kipanović, a i mislim to svaki slikar zna. Ovo stvari od dame postaje umjetnost i ovo su dame stvari, te skice, ti zabilješke, ti doživljaj, to je ono pravo što umjetnik odakle polazi. Ovo je samo jedan dio, tri tu možda imam još obliki, obliko stvari, jel? Ali mi je drago da sam te stvari izložio ovdje i da i ja konačno vidim, oni su vješto vidim u nekoj papi tamo, zapisane, ne možete iz mape utrljati, sve, ovdje sam vidim da li je to nešto vredi ili ne vredi. I, i jednostavno, eto, to mi je drago mi da, da smo našli zajednički jezik, da se kolegica Ravnateljica Sozarski, da to bude ovdje, da će biti dalje galerija, gdje će moći zaista ovdje ravni ljudi vidjeti kakvi će mi moći u stvari prostori i idealan doći. Mali ovakvi eksponata, to veliki, tu se može izložiti. Zahvaljujem se Ravnateljici, zahvaljujem se mladom gospodinu koji je se snašao kad je bio kod mene ti, ne znam, bezbroj ti masu slika od ulja, od onih što ne izaže ovdje, da ne znam koliko ti se drža. Mislim sam kako se je osnao mali čovjek, jer time izvanredno je on to opisao i da mi je zbog tog teksta, a još jedno drago mi je zbog jednog redivnog kataloga, vidite, to je sve škola, znači ima je svoga povišća, zato su moji čovjeka koji mogu i pisati, i ovaj sam katalog sa pozicijom koji su vrlo lijepo napravili, to sam ja zadovoljan, i mnogo im hvala na ovome. Evo, jednostavno, drago što sam ovdje izložio i ja vas još jednom pozdravljam sve.